Općina Medulin upriličila je prijam za uspješne veslače članove veslačkog kluba Medulin. Povodom uspjeha na Hrvatskom veslačkom prvenstvu održanom prije dva tjedna u Zagrebu, načelnik općine Medulin Ivan Kirac primio je danas uspješne medulinske veslače i njihove trenere. Treće mjesto ostvarili su veslači Matija Matika, Lucijan Boljun, Daniel Milošević i Adrian Ilisić u juniorskom četvercu bez kormilara. Drugo mjesto osvojili su Matija Matika i Lucijan Boljun u juniorskom dvojcu bez kormilara. Iza ovih rezultata stoji puno treniranja i odricanja. Pa mi se spremamo kroz cijelu godinu, a po ljeti zapravo počinju one baš najveće pripreme i na tim pripremama se vidi ko će šta veslati, koliko može i na tim pripremama stvarno se treba dati sve od sebe da možemo odraditi to natjecanje kako spada. Eto, čuli smo zapravo da ima jako puno odricanja, zapravo trenirati počinjete već od 6. Da. Nije teško kada se to voli i ono, i dalje se može uživati u ljetu, uživati sa prijateljima, družiti, izlasci i sve smo to i mi proživjeli, ali treba se probuditi rano, a nije teško. Kada se voli, kada je dobra ekipa, stvarno je super. Ovi su uspjesi tim veći što su zbog epidemiološke situacije uvjeti treniranja bili otežani. To su neke korona sezone, ove dvije, prošla i ova godina, gdje je bilo vrlo teško zaraditi jer su bili, pogotovo sad i samoizolacijama, puno su trenirali, malo su mogli odlaziti na takmičenja i znači uz puno tog odricanja nisu imali nekakve testne provjere i po tome čak ova godina je bila nekakva za nas jako dobra jer smo uspjeli od tako malo nekih provjera na regatama postignuti ipak jedan zavidan rezultat. Veslački klub Medulin osnovan je 1998. godine voljom građana, veterana veslača, čija je želja bila razviti veslanje u općini Medulin te omogućiti lokalnoj zajednici, ponajprije mladim generacijama, kvalitetan sportski razvoj. U posljednjih nekoliko godina, kažu iz kluba, veoma su zadovoljni uvjetima koje im je omogućila općina. Pa evo, pred koronu smo imali otprilike oko 45 djece. I kako su se smanjili treninzi, pa neko vrijeme smo bili zatvoreni 2020, pa i sada smo bili od 11. do 1. mjeseca 2020. na 21. broj se smanjio otprilike na 25 djece. Ali to su djeca koja dolaze u klub, koja vole veslanje i ovim putem pozivam svu djecu koji žele da probaju, da vide kako to izgleda, da zaveslaju našim medulinskim portom, da dođu na probne treninge, možda im se i svidi. Prijem je bila prilika da se istaknu i određeni problemi s kojima se veslači susreću. Pa evo, općina Medulin je već postavljanjem psihološke barijere oko pontona preko kojeg oni izlaze na vodu omogućila njima jednu dozu sigurnosti, ali kako su uvijek 100 ljudi 100 čudi, kako se kaže, ljudi ne poštuju to, te će općina kroz eko akcije ići u uklanjanje tih ilegalnih vezova kako bi naši veslači, a i drugi sportaši koji se nalaze na tom području, bili što više sigurni na moru. Znači imaju punu podršku općine. Tako je, apsolutno. Uspješni medulinski veslači od općine su dobili prigodne darove, ali i puno dobrih želja za daljne uspjehe na njihovom sportskom putu.